Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas, evo, opet ćemo raditi sa grožđem. Kako ove godine imam stvarno puno grožđa, a do sad sam radila pekmez, žele, sok i kompot. Sada ću raditi boju, znači za kuhanje od grožđa. Radit ću boju, znači koju možemo koristiti za torte, kolače, ne znam, kreme sa šlagom, za farbanje jaja, znači dodatke u bilo kakve kolače. Radit ću, znači, boju prirodnu i to dvije vrste, od kuhanog grožđa i od sirovog grožđa. Od sirovog grožđa će biti više svjetlija, crvenkasta boja, a od kuhanog će biti tamnija. Dakle, krenimo. Za svaku, znači, boju svjetlu i tamnu, treba će mi po 2 kg grožđa, ali ne 2 kg grožđa u petljkama, nego 2 kg grožđa nakon što skinemo, znači bobica od grožđa. Znači 2 kg za jednu i još ću oguliti 2 kg za drugu boju. Prvo ću raditi sa kuhanim grožđem. Znači ovdje imamo 2 kg bobica od grožđa i stavit ću kuhati 15 minuta. Prelit ću s vodom tek toliko da pokrije, znači, do površine dokle dođe grožđe. Evo ga ovako. I sada ću to poklopiti sa poklopcem i stavljam kuhati 15 minuta. Znači, nakon što zakuha 15 minuta. Grožđe se skuhalo. Sada ćemo, dok je još uvijek vruće, smiksati to sa štapnim mikserom. Evo ga, smjesa se smiksala. Sada ću staviti u nju, prvo ću ju propasirati, znači, da nema koštica. Stavit ću u nju 100 grama šećera, sok od jednog limuna i kuhati 10 minuta. Propasirala sam smjesu. Dodajem još 100 grama šećera, sok od jednog limuna. I kuham još 10 minuta. Nakon 10 minuta kuhanja stavlja se vruće u vruću teglu ili bočicu i tako se čuva do upotrebe. Kuhanje je gotovo, vidite kako je lijepo boja potamnila. Znači sada ćemo vruće stavljati u vruće boce i staklenke, znači ovisno što imamo slobodno. Boju sam izlila, od 2 kg grožđa sam dobila 1 litru i ovih malo pola staklenke prirodne boje. Znači prirodne boje za kolače. Sada ćemo raditi sa sirovim grožđem u kratko. Sada ću napraviti, znači, isto jestivu boju, domaću boju od grožđa, ali ću napraviti bez kuhanja i malo svjetliju. Evo, pratite. Prvo ću, znači, u ovom multipraktiku smiksati, znači, 2 kg grožđa. Evo, smiksala sam i sada ću odmah procijediti, znači u ovu posudu odmah ću procijediti, tako da mogu dalje onda. Evo, sad sam, znači, procijedila sam, izmiksala sam u multipraktiku. Znači, smiksala sam u multipraktiku 2 kg grožđa, to sam, znači, smiksano procijedila. I sada ću dodati sok od 3 limuna. Evo, iscijedila sam limun, sada ću dodati, znači, smjesu od 3, soko 3 limuna. Dodaću 3 žlice šećera. 3. I dodaću mrvicu soli, znači prstohvat, ali vrlo malo, vidite. To, znači to je to. Sada ću to promiješati. Evo ga, sada ću, znači, ovu smjesu boje uliti u boce. Evo ga, konačno je gotovo. Nisam dobila ni punu bocu. Znači, ovo je boca od 1,5 litra. Znači, dobila sam 1 litar boje od sirovog, znači, grožđa koje nisam kuhala. Sada ćemo usporediti sa kuhanim. Evo ga, vidite, ovo na lijevo je kuhano, tamnije, a ovo sirovo sa limunom je svjetlije. Znači, to sve ćemo čuvati na
tamnom i suhom i hladnom mjestu, negdje oko od 6 do 8 mjeseci. Možete koristiti znači za kolače, šlag, kreme ili znači za bojanje jaja ili nečega, znači šta vam već treba. Hvala.